odmor, što se s tim dogodilo, što je s nadzornim kamerama, može li se objaviti, koliko je tih nadzornih kamera da se javnost vidi, o čemu je tu riječ, je li bilo prekoračenja ovlasti policajaca, vidjeli smo snimke, Ajde, dopustite dvije rečenice uvodne. Znači, policija godinama već sada itekako svaki tjedan i svaku nogometnu sezonu ulažemo ogromne napore. Ja ću sad zahvaliti svim policijskim službenicima koji su proteklih godina požrtvovno radili na prevenciji svih vrsta navijačkih, dakle, obračuna, razračuna. I mi smo to zaista uspješno prevenirali. Bilo je događaja koje smo isto tako uspješno procesuirali. Što se tiče, dakle, vidim da je u medijima puno tema izašla je tema da treba stati, tako dalje. Pa mi to radimo godinama, znači imamo proceduru i ljudi su, dakle, bili i znam i za, da klubovi međusobno su, dakle, ljuti zbog tog tretmana, tako kažem, navijača i nehumanosti nekada i tako dalje. Ali to nije stvar koju policija tu potpora njima, da, dakle, navijačke skupine dođu s točke A na točku B, da ne dođe do sukoba i tako dalje. Što se tiče, dakle, putovanja i trase putovanja, pa i policijski službenici idu, dio policijskih službenika ide cijelo vrijeme, znači, od točke A do točke B, dio službenika je, znači, čuvamo i to moram sad naglasiti, jer očito se shvaća da je to sad, eto, slučajno, dakle, mi inače, tako inače radimo godinama, da moramo cijelu trasu osiguravati, paziti na navijače domaće, gostujuće, na, čak se nekad umiješaju navijači treće navijačke skupine, znači, koji se čekuju negdje navijače, tako da je potpuno deplasirano, znači, ovo što se tiče odmorišta, znači, trebaju policijski službenici stati, tako da se uvijek odabiru ona mjesta gdje prethodnice, znači, jer mi imamo službenike na različitim točkama, gdje imaju, dakle, dovoljan prostor, gdje nema gužve, gdje nema nekakvih događanja ili turistička je sezona nekada, tako da to je potpuno deplasirano. Uopće takva je jedna konstatacija, da, pa nećemo na svaku benzinsku stajati, upravo iz svih tih, pa i same benzinske, vidjeli ste i djelatnice na benzinskoj, su, dakle, tada zatvorene za to kratko vrijeme kada trase idu. Prema tome, policija apsolutno radi sve na prevenciji ovih, dakle, svih oblika protupravnih ponašanja. Mi smo se za utakmicu pripremili upravo znajući da nema rezultatskog nikakvog, znači, tu više mogućnosti da se nešto promijeni, i mi smo znali da može doći do protupravnih ponašanja. Mi smo stavili najveću razinu moguću rukovođenja, čak veću nego na nekim proteklim derbijima. Svaki derbi od osamostaljenja Republike Hrvatske je utakmica visokog rizika.